Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Točno je 18 sati, vrijeme je za Dnevnik N1 televizije. Ovo je Vijest dana. Svijet obilježava 1. svibnja, međunarodni praznik rada. Neki slave, neki prosvjeduju. U Hrvatskoj jedno i drugo. O snazi sindikata, ali i stanju u Hrvatskim željeznicama razgovaramo s predsjednikom sindikata Hrvatskih željeznica Ivanom Forgačem, a u Dnevniku pogledajte i ove priče. Točno je 100 dana prošlo od kada Timov tim vodi Hrvatsku. Donosimo pregled rezultata hrvatske vlade. Obilježena 21. godišnjica vojno-redarstvene akcije Bljesak. Održana je komemoracija poginulim braniteljima kod Središnjeg križa u Okučanima. Srpska pravoslavna crkva i njeni vjernici slave najveći kršćanski blagdan, Uskrs. Pobjednik Premier lige i dalje neizvjestan. Lisice propustile priliku potvrditi prvo mjesto u Manchesteru. Hoće li Leicester nedoumice sutra riješiti sraz Chelsea-Tottenham? Međunarodni je praznik rada, no i na dan kada bi se rad trebalo slaviti odmorom, u Hrvatskoj, prema nekim procjenama, radi oko 40.000 građana. Mnogi od njih za taj dan neće biti adekvatno plaćeni, a radnička prava iz godine u godinu sve su manja. Zbog svega toga, sindikalisti su i ove godine praznik rada obilježili prosvjedom. Uz ritmove bubnjeva, zvižduke i poruku ljude ispred profita, radnici i sindikalisti izišli su na ulice. Žele se, kažu, boriti za bolju i pravedniju Hrvatsku. Hrvatsku u kojoj će radnik imati dostojan posao i za njega dostojnu plaću. Hrvatsku u kojoj će umirovljenici dostojno proživjeti svoje umirovljeničke dane. Hrvatsku u kojoj će mladi ljudi imati posao, imati svoju budućnost, zato jer su to zaslužili. S pinklecima i cipelama na ramenu upozorili su na sve veći odlazak ljudi iz Hrvatske, a reforma mirovinskog i zdravstvenog sustava još će više, smatraju sindikalisti, pridonijeti napuštanju države. Stoga su premijeru poručili. Želimo da prvo nauči hrvatski jezik. Drugo, želimo da mu netko prevede koje su to reforme predložene Europske komisiji. Ne zna šta je to 19 kuna povećanog dopunskog zdravstvenog osiguranja. On to nije preveo još iz kanadskih dolara u hrvatske kune. I 130 godina nakon prvih radničkih prosvjeda u Chicagu, naši se radnici, čini se, bore za ista prava. 8 sati rada, 8 odmora, 8 sna. Otežani su uvjeti rada, znači i od zaštite, od svega ostalog smanjuje se na sredstvima za rad i sve skupa. Znači to je vrlo jednostavno. Manje ljudi, više posla. Posebno ih zabrinjava produljenje radnog vijeka na 67 godina. Mi u Hrvatskim šumama, jel, građevinarci, ne meremo rad kovi u kancelariji ili bilo ko. Nije nama niko kriv što radimo to, ali trebalo biti razumijevanja. Ljudi koji rade na izloženima mjestima trebali bi imati manji radni staž. I zato poručuju. Nemojte nam više tako pomagati. Gospodine Oreškoviću, nemojte nas više tako braniti, nemojte nam više pomagati na način da nam je sve gore. Toga smo se već nagledali minulih godina. U Maksimiru i druga strana proslave praznika rada. Građanima je tradicionalno podijeljeno 60.000 porcija graha. A gra je ko gra, ne. Nekad je bolji, nekad je gori, ali... Dobar je, tu je, dobar još dok nam daju, hvala Bogu. Ja sam prije 12 godina dijelila ovdje i sad ja dolazim jest. Radnici i sindikalisti ni danas nisu bili ujedinjeni. U Zagrebu su organizirane dvije prosvjedne povorke. Iako sve muče, isti problemi. Ivana Franić, N1, Zagreb. A u studiju pozdravljam Ivana Forgača, predsjednika sindikata Hrvatskih željezničara. Dobar večer. Dobar večer. Kako se poruka šalje hrvatskoj javnosti i hrvatskom radništu s ove dvije povorke? Pa čujte, ja baš nisam sudjelovao izravno u organizaciji ovih prosvjeda. Moje mišljenje je da bi trebala ta povorka naravno biti jedna zajednička jedinstvena.
No, međutim, trebalo se također distancirati direktno od nekakve politike, od političkih stranaka koje mogu sudjelovati, ali mislim da je danas dan kada bi trebali uzeti riječ radnici i sindikalisti, a ne čelnici bilo kojih političkih stranaka. I to je vjerojatno bio razlog zbog čega su te su bile dvije kolone. Kako vi komentirate činjenicu da hrvatski sindikati, ali općenito radnici, jako se teško mogu organizirati, solidarizirati, recimo na onoj razini kako smo mogli vidjeti pred nekoliko dana u Francuskoj? Što mislite da znači? Pa čujte, mislim da mi imamo jedan tradicionalno drukčiji 1. svibnja, 1. maj od tih zemalja. Kod nas je to uvijek bilo obilježeno na prigodničarski način, znači cijelo vrijeme, znači tog socijalističkog sustava i ljudi su na to naučeni. Dakle, da je neki drugi dan, ja vjerujem da bi mnogo više ljudi se priključilo javnim prosvjedima nego baš na današnji dan. Nas ljudi radi šta jedno, roštiljaju, budu sa obiteljima, tako ali su onda navikli. Možda možemo reći da hrvatskim građanima i radnicima možda i nije tako loše ako će rađe roštiljati nego možda. Ne. Mislim, jednostavno taj dan ljudi doživljavaju kao nekakav svoj praznik kad su sa obiteljima. Tu bi mi trebali nekako. Smatrate da postoji možda neki drugi period u godini pa kada bi se radništvo moglo više mobilizirati? Kod nas u Hrvatskoj je sasvim sigurno kad mi organiziramo nekakve prosvjedne aktivnosti tematskog tipa vezane za željeznicu ili općenito kad smo imali onaj prosvjed svih radnika i opći štrajk je bio, daleko je bio bolji odaziv i daleko je bilo veće jedinstvo i sloga i zajedništvo. Pozvao sam vas ne samo da prokomentiramo 1. maj, naime razgovarat ćemo i o stanju u željeznicama. Ipak predlažem da prvo kratko poslušamo izjave ministra prometa Olega Butkovića i prvog potpredsjednika vlade Tomislava Karamarka povodom početka obnove i gradnje dijela pruge na dionici Dugo Selo-Križevci. Po prvi puta od kad je Hrvatska samostalna se gradi 40 km nove pruge. Nažalost, trebalo nam je 7,5 godina za ovaj projekt, ali evo, sigurno da smo danas svi sretni i ponosni. Zašto je izgrađen drugi Suezki kanal? Pa zbog ogromnog pritiska robe sa Dalekog istoka. Zašto bi ta se roba istovarala u Hamburgu, možda u Rijeci? Rijeka je najdublje usječena u europsko koplo. Evo, gospodine Forgač, čuli smo i ministra prometa i prvog predsjednika vlade. Jeste li vi zadovoljni ovom najnovijom investicijom? Naravno da jesam zadovoljan. Prije toga ću ipak reći onu poruku koja je najvažnija za današnjeg prosvjeda, a to znači ljude ispred profita. To je bila naša današnja sindikalna parola s kojom smo išli na prosvjed i vrlo je važno da javnost to zna i da vide da je to bio cilj prosvjeda. Dakle, ovo sve što je iza toga, da li su dvije kolone ili jedna, važna je poruka da upućena ovoj vladi da prestanu podilaziti krupnom kapitalu, da se okrenu hrvatskom građaninu i interesima Republike Hrvatske. Dobro, moje pitanje s početka našeg razgovora je bilo da li se na ovakav način ta poruka može konkretno poslati. Dobro, to je. Dobro, ovoga, što se tiče ovoga, naravno slažem se i sa ministrom i sa potpredsjednikom vlade, ova investicija je vrlo važna, međutim, postoje određeni problemi. Znači, ta investicija, kao što je rečeno, 7 godina je trebalo da se natječaj provede, da se zaključi ugovor. Učinjeno je to u zadnji tren, prije nego što bi Europska unija obustavila ova sredstva koja daje bespovratno, zato što je već 3 puta ponovljen natječaj, a nesretne okolnosti što je HŽ Infrastruktura kao investitor, da li po nalogu bivšeg ministra, premijera, nemam pojma koga, ali je isključila pružne građevine jedinu hrvatsku tvrtku koja zna graditi pruge i koja ima opremu, koja ima inženjere. Vi nemate nikakve informacije zbog čega je do toga? Oni govore da je u pitanju nekakav sukob interesa, međutim postoji papiri iz kojih se vidi da tog sukoba interesa nema. Mislim da je tu bila lobiranja razno raznih od strane konkurencije i da je jednostavno napravljeno to. Napravljena je šteta oko 450 milijuna kuna pružnim građevinama, jako velika, a samim tim čak i HŽ Infrastrukturi. Znači, onaj ko je isključio pružne građevine napravi sebi štetu jer su oni 100% vlasnik pružnih građevina. Znači, vi smatrate kad se podvuče crta da pitanje investicija će više štetu nego koristi? Da, ako taj konzorcij, ostatak konzorcija koji je isključen na taj način izbacivanjem pružnih građevina, ospori cijeli taj natječaj, može doći do vrlo teške situacije za Republiku Hrvatsku u budućnosti. Druga stvar je, može doći za željezničke prijevoznike, za koje će i onako nastupiti problemi veliki, jer je neće se moći prometovati dugo vremena na toj dionici koja donosi velike prihode, a plus toga, ukoliko radovi stanu zbog ovih problema,
do kojih bi moglo doći, to bi onda mogao nastati cijeli kolaps. Uskoro ćemo za koju minutu se vratiti malo na ovih 100 dana hrvatske vlade. Vas sam još samo za kraj htio pitati, strahujete li možda da vlada u nekakvim svojim reformskim potezima može na bilo koji način oštetiti hrvatske željeznice? Pa mi očekujemo da napokon Republika Hrvatska počne skrbiti o hrvatskim željeznicama, jer su željeznice vrlo važne. Željeznice imaju velike prednosti što se tiče ekologije i energetske učinkovitosti i konačno cijene prijevoza roba i putnika. Međutim, ne mogu biti konkurentne jer država već 30 godina ne ulaže u obnovu pruga. Ovih 40 km to je samo jedna mala dionica i to na dijelu pruga koje su interesantne Europskoj uniji, gdje oni misle, znači, imati svoje koridore. Preformulirajući pitanje, strahujete li na bilo koji način da se jedan dio hrvatskih željeznica privatizira? Pa privatizacija nije najveći bauk. Nama je najveći bauk ovo što se sada događa, znači da ne možemo biti konkurentni jer su nam pruge loše. I država bi morala uložiti i obnoviti pruge. I na taj način bi imala daleko, u krajnjoj liniji, i cijena roba, i znači cijena proizvodnje i konkurentnost gospodarstva bi bila bolja. Jer bi cijena prijevoza koji u Hrvatskoj izuzetno mnogo utječe na cijenu, znači ima veliki udio u cijeni proizvoda, je visoka, bila bi mnogo niža. Toliko za sada, gospodine Forgač, hvala vam na gostovanju. A iako je prilikom prvog predstavljanja javnosti pred predsjednicom Republike poručio kako mandatar nema 100 dana i kako ih on ni ne traži, taj simboličan period je prošao. Iza Tihomira Oreškovića i njegova tima nije ostalo mnogo toga za se pohvaliti. Vlada sebi ipak daje dobru ocjenu, dok su građani bitno kritičniji. Što poručuju jedni i drugi, donosi Vanja Hranic. Timov tim vlada 100 dana. Svega 4 dana manje bilo je potrebno da donesu plan reformi o kojima prvo nisu prestajali pričati u kampanji, a zatim i u dugim pregovorima za vlast. Uz taj paket kojeg sada mnogi kritiziraju i proračun, Sabor nije imao mnogo posla. Do sad je izglasano svega 11 zakona, uglavnom tehničke prirode. Na neki način, ja bih rekao, uhodavanje u rad, jer je ovo po prvi puta u našoj novijoj političkoj povijesti da nemamo jednu koaliciju samo na vlasti, nego imamo na vlasti koaliciju i stranku, odnosno zapravo ne stranku, nego listu koja podupire tu koaliciju. Pa se tako prvo mjesec dana uhodavalo na pitanju kadrovske politike, s tim da još uvijek nisu sva ministarstva ekipirana, pa na proračunu. A za svaku veću odluku ili namjeru prvo je na redu duga rasprava. Najvećoj oporbenoj stranci nije ni potrebno više za žestoke kritike. Možete reći da je ovo bilo 100 dana zgubljena. Ponašaju se kao zgubljeni. Nisu napravili ništa, ne rade ništa, jer naprosto nemamo vlast. No 100 dana vlasti obilježili su ipak stalni sukobi HDZ-a i Mosta. Javno pred kamerama ili Facebooku padaju teške optužbe, prebacuje se odgovornost jednih na druge. Kad se strasti smire, sve se nazove legitimnom razmjenom mišljenja. Znate, tu je jedna dinamika, pa možda u toj dinamici malo se popusti previše, pa se kaže nešto što možda nije ni primjereno. U svakom slučaju, prostori za dijalog nisu mediji, nego neke druge prostorije. I dok je premijer i dalje optimističan, zbog stalnih sukoba i promjena mišljenja, mnogi analitičari kažu vlada je nestabilna i sve glasnije se govori o mogućem raspadu. Ja mislim da sam istabilan. Mislim, ja ovako to gledam i može vi to bolje nego ja možete prepoznati. To su svakakvi spinovi. Istina je, to je nova vlada, to je koalicija i evo, kao novi tim, ja mislim da se svi smo se trebali malo upoznati. No vrijeme koje su proveli u tom upoznavanju građanima očito nije najbolje sjelo. Ja bi im poručila da odu. Zašto? Zato što ne valjaju. A ne mogu reći ništa što je dobro napravila, jer ovo sve što predlaže, to se zatiče radničkog žepa. Pa nije napravila ništa, do jučerašnji ili prekjučerašnji reformi u odnosu na reforme da vidimo kako će ih uopće provesti i šta će od toga svega biti.
Umjesto stabilnosti i velikih pomaka koje su obećali, mnogi građani za sad najbolje pamte stalnu neizvjesnost. Vanja Kranic, N1, Zagreb. 21 godina prošla je od vojno-redarstvene operacije Bljesak. U Okučanima je održana komemoracija poginulim braniteljima. Polaganju vijenaca prisustvovali su državni dužnosnici, obitelji poginulih hrvatskih branitelja i predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata. Odali su tako počast 42 branitelja poginulih u oslobađanju Zapadne Slavonije. Polaganje vijenaca u čast poginulih branitelja u akciji Bljesak. Kao da je sve bilo jučer, prisjeća se Dragan Kikić. Ja sam izgubio sam dva prijatelja, dosta dobra i tako, bilo je svega. Bilo je mrtvi i ranjeni, bilo je stvarno katastrofa. Mislio sam da nećemo niko izvući živi, ali eto, sve mu dobro prošlo. Osmijeh zbog oslobađanja Slavonije češće su mijenjale suze. Najbolje to zna Mara Grladinović, čiji je sin dva put ranjen u ratu. Kak neš biti tužan, čije god je dijete poginulo, bio si tužan i oplako i radiš dan, noć i čekaš taj trenutak da se oslobodi, da se mi vratimo kućama. Državni vrh također je stigao u Okučane. Prvi puta tu je i Tihomir Orešković. A meni gdje god sam ovako gdje se nađem, gdje su pali naši borci, uvijek je nama je teško, pun moci kad vidimo invalidi koji su opet se borili, ovi branitelji, njihovu djecu, nije lako, ali opet smo ponosni na njih i nećemo ih zaboraviti. U manje od 32 sata akcijom Bljesak oslobođena je Zapadna Slavonija. Bila je to prekretnica u Domovinskom ratu, naglašava Željko Rajner. Ona je naznačila što će se vrlo brzo dogoditi i što se dogodilo 3 mjeseca kasnije, Oluja, i napokon onda nešto vremena kasnije mirna integracija istočne Slavonije, zapravo potpuno oslobađanje Hrvatske od okupacije i omogućavanje svega onoga što mi danas imamo, dakle demokracija, sloboda, neovisnost. U akciji je sudjelovalo 7200 branitelja i pripadnika specijalne policije. I 21 godinu poslije mi se moramo danas zapitati gdje su ti hrvatski branitelji danas i u kakvom su oni stanju. Dakle, i kad govorimo o Domovinskom ratu, moramo pitati gdje su ti ljudi koji su iznijeli tako briljantne vojne operacije, čime se oni danas bave i sa kakvim problemima se oni danas susreću. A ti ljudi kad se ugase kamere kažu, neka nas se sjete više od jednog puta godišnje. Elvir Mešanović, N1 Okučani. A Srpska pravoslavna crkva i njeni vjernici slave najveći blagdan Uskrs, kojim se slavi uskrsnuće Isusa Krista iz mrtvih i koji predstavlja bit kršćanske vjere. Proslavu Uskrsa, koja je prethodila priprema višetjednim postom, pravoslavni vjernici najprije počinju u hramovima okupljeni u zajednici na svetoj liturgiji. Potom se proslava nastavlja u krugu obitelji gdje posebnu radost, naročito djeci, predstavlja tucanje šarenim uskršnjim jajima. Povodom Uskrsa svoju poruku uputio je patrijarh srpski Irinej, koji je vjernike u svojoj poslanici pozvao na uzajamni oprost, te poručio da se bez praštanja ne može primiti svjetlost uskrsnuća. Iako živimo u teškom vremenu, punom neizvjesnosti i tragedija, ne smijemo, ugledajući se na drevne hrišćane, da prestanemo da se radujemo Hristovom ljubavlju, volimo. I to ne samo jedni druge, već i neprijatelje naše. Da nas ništa ne bi odvuklo sa puta života koji nam je Hristos darovao. U banjalučkim parkovima pojavio se neobičan oglas zubara koji liječi po kućama. Za sebe tvrdi da je stomatološki fakultet završio u Sarajevu, a mirovinu zaradi u Hrvatskoj. Po Banja Luci ordinira već 8 mjeseci i zbog niskih cijena svojih usluga ima sve više pacijenata. Međutim, nadležne institucije još uvijek nisu provjerile je li njegov rad legalan. U običnim putnim torbama spakovana je stomatološka oprema. Slobodan Sučević, koji se predstavlja kao zubar, koristi je na kućnoj adresi pacijenata. Urošu Tepiću iz sela Motike nadomak Banja Luke uzeo je mjeru za zubnu protezu koja će ga koštati 140 maraka. Sučević kaže da ima mnogo pacijenata zbog niskih cijena. 15 km mi je
vađenje zube, 15 km je popravljanje zube, bijeljenje zubi, onda krune keramičke isto radim po 90 km. Pokazuje uvjerenje o diplomiranju iz 1976. godine sa Medicinskog fakulteta u Sarajevu. Penziju je, kaže, zaradio u Hrvatskoj. Boravio je u Australiji gdje je počeo pružati stomatološke usluge po kućama. Istu praksu nastavio je u Banja Luci u posljednjih 8 mjeseci. Ovaj način rada, on je popularan kod ljudi koji nemaju vremena, razumijete? Zauzeti su. Kod pacijenata koji su nepokretni, hendikepirani ili bilo kojeg razloga ne mogu da idu ili su u starosti, dubokoj starosti. U selu Motike Sučević redovno ordinira. On je rekao čovjek da je po struci zubar i tako onda sin moj kaže bili bi meni mogli da opravite zube. Probat ćemo, vi ste dobra familija, upoznali se i počeo je čovjek, najprije mu je povadio zube, one koje su bili da se za vađenje, onda je pravio. Sin kaže da je zadovoljan. Kontrolni organi zainteresovali su se za neobičan rad doktora Sučevića. Utvrdit će da li neovlašteno pruža medicinske usluge i time čini krivično djelo, ali nadležni ga još lociraju. Mi smo dopis u najkraćem mogućem roku proslijedili Centru javne bezbjednosti Banja Luka radi preduzimanja mjera iz njihove nadležnosti, a u smislu dakle pronalaska, identifikovanja i lociranja lica kako bismo i mi mogli u nekom dijelu koje mi možemo izvršiti provjere tih navoda. Iz inspektorata navode da su slučaj Centru javne bezbjednosti prijavili 1. aprila, ali da povratne informacije još nema. Zato ima novih proteza po mjeri na kućnoj adresi. Legalno ili ne, građani kažu jeftinije je. Anđelka Marković, N1, Banja Luka. A možda i hrvatsko zdravstvo nešto može naučiti iz prethodnog priloga, jer ovako kako trenutno stoje stvari, budućnost je loša. Naime, u prva tri mjeseca ove godine bolnice su napravile novih 160 milijuna kuna duga, pa ministar zdravlja Dario Nakić najavljuje reorganizaciju bolničkog sustava koju trebaju provesti nove bolničke uprave, na čija čela, nakon prekida sanacije i imenovanja novih upravnih vijeća, idućeg tjedna trebaju biti izabrani novi vršitelji dužnosti ravnatelja. Zadaća novih bolničkih uprava bit će da zajedno s Ministarstvom zdravlja i HZZO-om, koji će pojačati kontrolu poslovanja bolnica, snažnije angažiraju svoje odjele za kvalitetu i vide gdje su rupe iz kojih curi novac i to u velikim količinama. A zbog nezapošljavanja osoba s invaliditetom lani je 6229 poslodavaca uplatilo gotovo 163 milijuna kuna naknada, čime su sasvim ili djelomično ispunili zakonsku obvezu da ako ne zaposle osobu s invaliditetom, određeni iznos moraju uplatiti u takozvani fond za profesionalnu rehabilitaciju. U prva četiri mjeseca ove godine od naknade za zapošljavanje, odnosno nezapošljavanje osoba s invaliditetom, u fond se slilo 35,6 milijuna kuna. Nažalost, zakon je takav da u konačnici poslodavci imaju mogućnost platiti kako ne bi morali zaposliti osobe s invaliditetom. A međunarodni praznik rada obilježava se u čitavom svijetu. No slavlje i prosvjede zasjenila je tragedija u Turskoj. Priča Andre Anića. Jedna je osoba smrtno stradala u Turskoj u naletu policijskog vodenog topa dok je pokušala prijeći cestu. Osim što su turske vlasti potpuno zabranile povorke i proslave današnjega dana, turska je policija cijelog dana vodenim topovima i suzavcima rasjerivala povorke u Istanbulu. Pristup trgu Taksim nije bio dozvoljen. Više od 100.000 članova ruskog sindikata prosvjedovalo je u Moskvi na Crvenom trgu. Sa zastavama, balonima i transparentima prošetali su duž Moskovskog Kremlja. Prosvjednici traže poštene plaće i poticanje države za gospodarstvenika. Ovo ja zovem praznikom. Cijela zemlja slavi. Svi bi trebali. Svi bi radnici trebali izaći na ulice. Mir, rad, 1. svibnja. Talijanski predsjednik Sergio Mattarella pokazao je solidarnost prema građanima te položio vijenac na spomenik žrtva nesreća na radu. Stopa radnika koji preminu nesrećama na radnom mjestu u Italiji je toliko visoka da je stručnjaci nazivaju gorom od rata. Diljem Francuske mirni prosvjedi. U Marseju i Reneju sudionici prvosvibanjskog marša blokirali su ulice. Pripadnice aktivističke skupine u toplesima na ulicama Pariza sukobile su se sa policijom. Smetao ih je prvosvibanjski govor vođe francuske krajnje desnice Marie Le Pen. Tisuće radnika na ulicama Hong Konga i Phnom Penha traže bolje radne uvjete.
Prosječna plaća industrijskih radnika diljem Azije je oko 900 kuna. Ono što traže su veće plaće kako bi do kraja pokrili životne troškove. Na ulicama Donjecka u Ukrajini mirno. Radnici su sretni, ali se nadaju većim slobodama kao što je bilo u vrijeme Sovjetskog saveza. Prije svega dolazi rad, ali mir. Mir je najvažniji. Svi članovi sindikata stoje uz te vrijednosti. U Hamburgu su oči 1. svibnja izbile demonstracije na ulicama. Ljevičarski prosvjednici sukobili su se sa policijom, na njih su bacali boce i kamenje. Nekoliko osoba završilo je u pritvoru. A pojačane mjere osiguranja zadržane su i tijekom današnjeg dana. Andro Anić, N1. U dva napada u Turskoj 4 poginulih i 27 ranjenih. U prvom napadu jedan je policajac ubijen, a 13 osoba ranjeno u eksploziji automobila bombe ispred sjedišta turske policije na jugoistoku zemlje, blizu granice sa Sirijom. Gaziantep, jedan od većih gradova na jugoistoku Turske, ima oko 1,5 milijuna stanovnika, a u njemu se sklonio velik broj izbjeglica u bijegu od rata u Siriji. U drugom napadu u pokrajini Mardin na jugoistoku Turske 3 su vojnika poginula, 14 ih je ozlijeđeno. Informaciju je objavila vojska koja je za napad okrivila Radničku stranku Kurdistana. SAD je zatražio prekid bombardiranja na grad Alep i ponovnu uspostavu prekida vatre u čitavoj Siriji. Dan uoči dolaska u Ženevu Johna Kerrya na hitne razgovore o sukobu. Sugovornicima je Kerry također kazao jasno da SAD zahtjeva od Rusije da poduzme mjere oko prekida režimskog kršenja primirja, posebno glede napada na Alep. Mnogi stanovnici iz dijela Alepa pod nadzorom pobunjenika pobjegli su iz svojih četvrti kako bi izbjegli nove zračne napade režima protiv kojeg Rusija ne želi izvršiti pritisak. A stotine šiitskih prosvjednika zauzele su irački parlament. Pristaše šiitskog klera na taj su način izrazili nezadovoljstvo političkom krizom i nesposobnošću zastupnika da se dogovore oko izglasavanja potpore novoj vladi. Pobuna je počela nekoliko minuta nakon Sadrove konferencije za novinare u gradu Nadžafu. On je osudio političku nemoć, ali nije naredio svojim pobornicima da uđu u zelenu zonu. U središtu Bagdada u zelenoj zoni se osim parlamenta nalazi predsjednička palača, ured premijera kao i nekoliko veleposlanstava, među kojima i američko. Predstavnici UN-a i strani diplomati zaključali su se u svoja predstavništva, u Bagdadu je proglašeno izvanredno stanje. Ljudi su došli na pravo mjesto da vladaju. Ljudi su sada unutar parlamenta. Naš legitimni i jedini zahtjev je raspuštanje vlade i zamjena sa neovisnim kabinetom tehnokrata. Mi kažemo da nema ni vlade ni kvoruma. Zastupnici su pobjegli od vrata i zidova, iako su ljudi ušli u miru. A osim prosvjeda u iračkom gradu Samavi eksplodirale su i dvije autobombe. Poginule su najmanje 32 osobe, dok ih je 75 ozlijeđeno. Prva eksplozija dogodila se nedaleko od zgrade lokalne vlade, a druga oko 60 metara dalje na autobusnoj postaji, rekli su tako policijski izvori. Islamska država priopćila je da je napala specijalne snage u Samavi, 230 km južno od Bagdada, s jednim automobilom bombom, a da je zatim aktivirala drugu eksploziju kada su snage sigurnosti došle na mjesto događaja. Očekuje se da će broj mrtvih u tim napadima rasti. Američki predsjednik Barack Obama jučer je kao mete svoga posljednjeg nastupa na večeri za novinare koji prate Bijelu kuću odabrao demokrate i republikance, no najotrovniji je bio prema favoritu za republikansku predsjedničku nominaciju, američkom milijarderu Donaldu Trumpu. Obama se u obraćanju osvrnuo na svoj predsjednički mandat, šaljivo predviđajući da se zemlja približava sumraku. Uz ponešto nostalgije, Obama se osvrnuo na proteklih više od 7 godina u Bijeloj kući, kazavši da je prije nego što je postao predsjednik, bio mlad čovjek pun ideala i poleta. Prije 8 godina kazao sam da je vrijeme da se promijeni ton naše politike, kazao je Obama. Kad pogledam unatrag, očito je da sam morao biti jasniji. Republikanski establishment nepovjerljiv je prema najizglednijem kandidatu za nominaciju. Kažu da Donaldu manjka vanjsko-političkog iskustva za dužnost predsjednika. No budimo pošteni, godine je proveo u susretima s liderima iz cijelog svijeta. Mis Švedske, mis Argentine, mis Azerbajdžana. Nije samo Obama, čitav svijet se zgraža nad izjavama Donalda Trumpa, no mogući novi filipinski predsjednik Rodrigo Duterte nadmašuje ga svojim izjavama. On najavljuje pokolj kriminalaca i žao mu je što nije sam silovao australsku misionarku. Kako osvojiti naklonost filipinskih birača?
Recept čini se zna Rodrigo Duterte, koji slovi za najizglednijeg budućeg filipinskog predsjednika. Parang artista sa Amerika na maganda. Bila je prelijepa, totalna šteta. Baš sam bio ljut kada sam doznao da su je silovali. Pa valjda sam kao gradonačelnik trebao imati pravo prvenstva. Neprimjerena izjava o silovanju i ubojstvu australske misionarke koju su 1989. godine ubili zatvorenici kod publike izazvala smijeh i odobravanje. Filipinske udruge za zaštitu žena traže ispriku. Mora se ispričati jer je problem silovanja sveo na šalu. Svi predsjednički kandidati bi trebali dobro razmisliti prije nego što nešto izgovore. Njih pažljivo sluša velik broj ljudi, pogotovo kad pričaju o sve većem broju silovanja. No Duterte se ne planira iskreno ispričati. Kaže, ja sam ženskaroš, tako pričam. I'm sorry in general. Općenito mi je žao jer se ne mogu ispričati konkretnoj osobi. Žao mi je zbog filipinskih ljudi, ali to je moj stil. Rekao sam to u ljutnji. Kontroverzni kandidat najavio je i krvavi pokolj nad kriminalcima. Kako sam sebe smatra ženskarošem, poreznim obveznicima obećao je da na svoje ljubavne avanture neće trošiti previše novca. Šokantne izjave, umjesto minusa, kod filipinskih subirača očito plus. Mogu ljudi biti plemeniti. Preko 30 lavova spašenih iz cirkusa diljem Južne Amerike stigli su u svoj novi dom. Prihvatilište za velike mačke u Južnoj Africi. Najveći zračni prijevoz lavova do sada organizirali su međunarodni branitelji životinja. Organizacija je nekoliko godina surađivala s vlastima u Kolumbiji i Peru kako bi se zabranilo iskorištavanje životinja u cirkusima, u kojima ih često drže u užasavajućim uvjetima. Dugotrajno putovanje životinja počelo je u Kolumbiji, gdje je karavana s prvih 9 lavova krenula prema Peru, gdje su se pridružila još 24 na kraju zbrinuta lava. Sada im u novom afričkom domu slijedi proces prilagodbe, nakon čega će biti pušteni u divljinu. I am so happy. I think... Presretna sam. Bolje mjesto za njih nisam mogla ni poželjeti. Zaslužuju sreću. Mnogo su patili. These animals had never until today. Ove životinje do danas nisu nikada hodale po travi, zemlji, divljini. Magično ih je vidjeti kako se po prvi put u životu češu, odrvoju, uživaju. Ono što smo ovim projektom pokušali postići je davanje nove šanse ovim prekrasnim životinjama. Život im je godinama bio ukraden. Bili su osuđeni na život u nehumanim uvjetima cirkusa. Stigli smo i do sporta. Vijesti su pripremile kolege sa sport kluba. Nedjeljni program u Primeri otvorili su Athletic Bilbao i Celta, slavili su Baski 2-1. Celta je povela u 13. minuti golom Orleana, ali Athletic izjednačio u 38. Sa bijele točke je bio siguran Aduriz. Samo 2 minuta kasnije Celta ostala sa igračem manje na terenu jer je drugi žuti karton dobio Cabral. Bilbao iskoristio igrača više u 72. minuti. Garcia je bio strijelac pobjedonosnog gola za konačnih 2-1. U prvom meču dana Swansea je sa 3-1 svladao Liverpool, u meču u kojem su golovi jedina stvar vrijedna spomena. Labudovi su poveli u 20. minuti preko Ajua, da bi samo 13 minuta kasnije Cork udvostručio prednost domaćina. Christian Benteke je smanjio za ostatak u 65. minuti. Ali to je bilo sve što je Liverpool uspio pokazati u ovom duelu, u kojem su se više čuvali za revanš u Europskoj ligi nego što ih je zanimao rezultat. Aju je 2 minute kasnije postavio konačnih 3-1, a Reci su meč završili sa desetoricom na terenu jer je Smith u 76. minuti dobio drugi žuti karton. Iako smo najavljivali da bi prvenstvo u Premier Ligi moglo biti riješeno nakon meča na Old Traffordu, Leicester je remijem sa Manchester Unitedom još malo produžio nade Tottenhamu. Martial je ostao sam na lijevoj strani u gužvi u 16. lisica, doveo crvene vragove u vodstvo već u 8. minuti meča. Ipak, Ranierijevoj ekipi nije dugo trebalo da zbije redove, pa je Wes Morgan izjednačio nakon svega 9 minuta. Danny Drinkwater dobio je drugi žuti karton u 86. minuti i u samoj završnici ostavio svoje suigrače oslabljene do kraja meča. Po nekoliko dobrih prilika na obe strane zaustavili su Hart i Schmeichel.
Sada svi s nestrpljenjem čekaju duel Chelsea i Tottenhema, koji je u ponedjeljak u 21 sat. Ukoliko pobjedi još uvijek aktualni prvak ili bude neriješeno, Leicester će slaviti u ponedjeljak. Ako budu slavili Kane i ekipa, borba se nastavlja iduće kolo. San Antonio je otvorio četvrtfinalnu seriju protiv Oklahoma pobjedom 124-92 i poveo sa 1-0. Za Sparse je ovo najuvjerljivija pobjeda u play-off fazi u povijesti. Blisto je LaMarcus Aldridge, koji je ubacio 38 poena. Sa 25 ga je pratio Kawhi Leonard, a Draymond Green je ubacio 18. Večeras ćemo dobiti preostale četvrtfinaliste kada budu odigrani sedmi mečevi u serijama između Miami-a i Charlotte-a, odnosno Toronto i Indiane. Današnji praznik rada obilježila je kiša i hladno vrijeme. Kakvo nas vrijeme očekuje početkom tjedna, pogledajte u nastavku. Pratili ste Dnevnik N1 televizije, iz minute u minutu s vama smo i putem portala n1info.com, ali i društvenih mreža i mobilne aplikacije. U 22 sata s vama je Ivana Stepanić. Hvala vam na pažnji i doviđenja.